Астро-тарот анализа за среду 27. октобар 2021. Астролог Невенка Блажик. Današnji Меркуров дан нам починje sa mjesecom u znaku Raka, koji će u toku noći da razmjenjuje životne iskustva sa Uranom iz Bika preko skladnog aspekta sekstila, a predzoru da se posvađa oko različitih životnih prioriteta preko napetog aspekta kvadrata sa Merkurom iz Vage. I ta rasprava će trajati skoro cijelo prepodne. Poslije toga u popodnevnim satima mjesec će pustiti mašti na volju i družiti se sa Neptunom iz Riba preko lijepog aspekta Trigona, da bi poslije toga taj ružičasti mjehurić predveče brzo se rasplinio zbog mjesečovog napetog aspekta inkonjukcije sa Venerom iz Strijelca. Uveče mjesec će pokušavati da povrati svoje uvjerenja i to će mu teško ići zbog napetog aspekta inkonjukcije sa Jupiterom iz Vodolije, a pred sam kraj dana počet će da djeluje na njega težak aspekt opozicije sa Plutonom iz Jarca, koji će se nastaviti sutra u toku prvog dijela noći. Prijatna noć, zanimljivi snovi, ako i imaju poruku, simbolika će biti vrlo lična i tumač snova ili bilo koja sanjarica vam mogu puno pomoći u definisanju poruka. Dinamičan i generalno pozitivan dan, zahvaljujući lipom aspektu između Mjeseca i Neptuna. Puno razgovora, druženja, smijeha, povremeno će se umiješati iznervirani Merkur iz Vage, koji samo što je ušao na spaljeni put, pa se pripazite da đavo ne odnese šalu prilikom bockanja svog sagovornika u toku bilo kojeg razgovora. Energija Venere u Strijelcu, potpomognuta samim Jupiterom iz Vodolije, kao i mjesečev aspekt sa Neptunom, mogu nam na neko vrijeme povećati energiju, optimizam i makar na kraći period vratiti vjeru da kad tade dobre stvari moraju da počnu da se dešavaju i nama. Merkur i mjesec svojim kvadratom generalno će nažalost obojiti cijelu srijedu, pa su moguće prepucavanja i nadmudrivanja, posebno na radnom mjestu, ali i u rodbinskim odnosima, posebno sa ženama iz naše okoline. Pripazite se povreda također. Što se zdravlja tiče, dan kada bi trebalo malo da se smanji slatko i masno, jako začinjeno, slano i ljuto, dan kada bi trebalo umjesto kafe da se pije neki čaj, dan kada nervozu treba liječiti valerijom ili molitvama, a ne melanholijom, dan kada bi mogli malo da meditiramo u stamjan, da bi lakše izbacili negativnu energiju iz sebe, od kristala bi mogli da koristimo ili mjesečev kamen, šilibar, karneol ili pak safir, akvamarin i opal. Lenormand karta za utorak je 42 kompas. U dnevnom otvaranju karta kompas vas savjetuje da biste trebali da se držite izabranog puta, makoliko trenutno bio džombast i čudan. Moguće je da se osjećate iskupljeno i da sumnjate u ispravnost ciljeva koje ste sebi postavili. Poradite na sebi i svom samopouzdanju, lakše ćete pronaći sljedeći znak pored puta. Muči vas neizvjesnost i željeli biste možda pomalo utopijski i naivno da vam se preko noći dogode neke stvari za koje su potrebne godine velikog truda i ulaganja, jer vjerujte da ste to zaslužili svojim ponašanjem i trudom, što je vjerovatno istina, ali jednostavno još nije došlo vaših 5 minuta. Kompas tako predstavlja i ideal praćenja svojih snova. On predstavlja simbol živog kursa, cilje i osobe od kojeg ne treba odustajati bez obzira na to koliko je teško i šta se sve na tom putu može izgubiti, a možda i dobiti. Kompas vas danas vodi tamo gdje treba da budete, htjeli vi to ili ne htjeli. Kombinacija nedjeljne karte ključ i dnevne karte kompas. Dan kada možda treba da se prepustimo nekome da nas vodi, bilo šta da je u pitanju osoba, osjećaj, viša kosmička sila, možda danas pronađemo smisao u nekoj situaciji ili osobi koja nam je do sada djelovala nepristupačno i odbojno. Dan kada treba nešto da spoznamo i naučimo, dan ispunjen nadom da ćemo ili mi ili neko nama drag da pronađe smisao u svom životu, posebno kada je riječ o poslu i porodici, i da će neka loša situacija ipak izaći na dobro. Dan kada će neko da nam dođe u posjetu ili pak ćemo mi nekome biti gosti. Lijepe vijesti stižu iz daleka, dan odličan za čitanje knjiga, mitologije ili bajke, slušanje opuštajuće muzike i ples. Dan kada treba da dobijemo pohvalu ili pak iskrenu podršku od osobe za koju nismo ni pretpostavljali da ima pozitivno niti bilo kakvo mišljenje o nama. Dan kada ćemo da promijenimo mišljenje i vjerovanje o nekome iz korijena. Dan namjenjen
novim idejama, planovima, internetu, društvenim mrežama, možda kupovini neke tehnike ili manje kućnog aparata. Astrolog Nevenka Blažik, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.